U povodu 15 godina rada na leksikonu i 10 godina od dodjele priznanja Pro Urbe, Hrvatsko akademsko društvo iz Subotice organiziralo je svečanost predstavljanja 13. sveska leksikona podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca. U izjavi za medije profesor dr. Josip Vrbošić, redoviti profesor Pravnog fakulteta u Osijeku u Mirovini, rekao je koja je misija leksikona, dok je profesor Tomislav Žigmanov, ravnatelj Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, rekao kako se došlo na ideju da se počne s izradom leksikona. Misija leksikona je velika. Večeras je ovdje rečeno da mnoge nacionalne manjine, grupacije ne rade svoje leksikone, jel tako? Samo narodi kad dođu do određenog stupnja razvoja društveno-ekonomskog, političkog, kulturološkog, jel tako, mogu raditi leksikone. Tako da ovaj pionirski zahvat koji su počinili kolege ovdje u Subotici je sigurno vrijedan ne samo za Hrvate, Bunjevce, Šokce u Vojvodini ovdje, nego i za širu zajednicu, za Republiku Srbiju, ali i on je u kontekstu kulturoloških, političkih i svake drugi veza između Hrvata ovdje u Vojvodini i Srbiji i Hrvata u Hrvatskoj itekako značajno. Postalo je rašireno uvjerenje da je znanje Hrvata, samosvijest Hrvata u Vojvodini još uvijek nedovoljno razvijena, da postoje velike praznine kada su u pitanju znanja nas o nama samima i tražio se način na koji bi se to na neki način nadomjestilo. I naravno da leksikografski projekti koji hoće cjelovito zahvatiti određeno fenomeno, u ovom slučaju to je riječ o nacionalno-manjinskom fenomenu jedne zajednice, njezinom povijesnom trajanju u mnogim aspektima društvenog života, sa brojnim institucijama, ustanovama, sa brojnim pojedincima, sa toponimima, sa etnografijama, običajima i tako dalje, tragovima koje su imali u svojem životu, da bi to trebalo u jednom zajedničkom pothvatu u kojem će sudjelovati veliki broj ljudi da se na jednom mjestu zabilježi